Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Ivo Car sa vama i Stefi za vama. Tema današnjeg videa je naš turistički obilazak Jagodine. U narednim minutima vidjet ćete kako smo obišli muzej voštanih figura, kako smo obišli veliko izletište Potok koje se nalazi u Jagodini, također i zoološki vrt u tom gradu. Nakon toga smo posjetili Resavsku pećinu, posle nje smo otišli da vidimo fantastični vodopad u Lisinama koji se zove Veliki Buk. Stefi, šta ti se od svega toga što sam nabrojao, što smo posjetili, najviše dopalo? Pa, vodopad. Stvarno? Najviše od svega? Da. I meni se on jako puno dopao. I si vidio koliko je ta količina vode koja non stop dotiči i sliva se u to veliko jezero. Lajko, kaži mi tvoj prvi utisak ovdje u Jagodini. Pa još nismo vidjeli, vidjet ću. Stefi, ko te to nosi? Čiča. Jel si srećan što te nosi Čiča? Da. A gdje idemo sada, Mili? Jagodina. Dobro, stigli smo u Jagodinu, ali gdje prvo idemo, šta misliš? Ne znam. Idemo prvo u muzej voštanih figura. Nakon 108 km koliko je od naše kuće ima do Jagodine, mi smo upravo stigli i evo nas nadomak muzeja voštanih figura. Jel ti se dopada ovdje? Da. Jel jedva čekaš da uđeš u muzej voštanih figura? Da. Tićo, ko je to? Novak Đoković. Jel ti se dopada?
Vidimo se što tu smo, kako ne voliš ljubite, ne razumiješ. Polako turistički obilazimo Jagodinu, bili smo u muzeju voštanih figura, oduševili smo se, zaista je odlično. Sada se nalazimo u parku koji se zove Potok, po ovom potoku koji ovuda protiče. Zaista je predivno, ovdje se također nalazi vodopad kojeg ste mogli da vidite u prethodnim minutima, a sada idemo da obiđemo zoološki vrt i nakon toga nastavljamo put za Resavsku pećinu. A dobre, i onda da snimamo, da. Stefi, šta je to unutra? Zmija. Jel se plašiš? Kako ti izgleda? To ne izgleda nimalo strašno. Stefi, nemoj da je prelaziš, mogla bi da te uplaši. Šta je to? Majmuni. Majmuni? Da. Nema prikonica, no dobro. Stefi, je li ovo traktor isti kao dedin? Da. Bi volio da ga voziš? Da. Ne smije da se ulazi unutra. Ne može. Radi ruke iz Ajde idemo tamo u park gdje ima voda. Kad ješ on? Nemoj da ga izazivaš. Šta je to? Znoj. Noj? Da. Pogledaj kako mu je vrućina, kako zeva.
Tićo, kako se zove ova žirafa? Jovanča. Jovanča. Pošto smo posjetili Jagodinu, odlučili smo da dođemo i do Resavske pećine. Resavska pećina se nalazi na 45 km od Jagodine ili nekih sat vremena vožnje. Ono što je još zanimljivo u ovom kraju, a možete turistički da obiđete, je i vodopad Lisine, odnosno vodopad Veliki Buk u Lisinama, također i Krupanjsko vrelo. Verujem da ste za sve to čuli i svakako je preporuka da ako se nađete u ovom delu Srbije da obavezno te prirodne atrakcije obiđete. Pošto smo obišli Resavsku pećinu, mi smo došli da obiđemo vodopad Veliki Buk koji se nalazi u selu Lisine na 13 km od Resavske pećine. Zaista predivna priroda. Inače i Resavska pećina i Lisine gdje se sada nalazimo nalazi se na teritoriji opštine Despotovac. Zaista fantastičan prizor i predivno mjesto koje svakako treba posjetiti i zaista sve preporuke da dođete u ovaj deo Srbije jer ćete sigurno biti oduševljeni kao što smo i mi sada. Jel ti se dopada ovdje? Da. Isto, kako ti djeluje? Kao da neko pada od ozdo. Kao da neko pada od ozdo, predivno je.
Polako odlazimo sa ovog predivnog mjesta, puni utisaka, a vama najiskrenije preporučujem da prvi slobodan vikend ili slobodan dan kada vam se ukaže prilika dođete na ovo predivno mjesto jer ćete se sigurno kao i mi oduševiti se njim. Iskreno se nadam da vam se naš današnji video dopao. Ako jeste, obavezno ga Lajkujte. Ako se niste pretplatili na naš YouTube kanal, obavezno to učinite klikom na prati. A mi se vidimo uskoro u novom videu. Vole vas Ivo, Car i Stefi! Ćao!